Kažu da najduži put počinje prvim korakom. A gdje je prvi korak? Tu je i prvi par. Moj san nije da na olimpijskim igrama svoju zemlju predstavi. Već da je pobjedom proslavi. Moj put su svakodnevni trenzi po kiši, vrelom suncu, snijegu i vjetru. Uvijek gledam naprijed ka sjajnom cilju koji sebi postavim. Ja sam Nemanja Majdov i ovo je moj put do Tokija. Pridružujem se na njemu.